Pozdrav svima, ja sam Filip Vranešić, predavač sa Zagrebačke škole ekonomije i menadžmenta, te vas pozivam na svoj seminar iz digitalnog marketinga. Digitalni marketing je danas zapravo jako zanimljiv, baš zato što zahtijeva dvije posebne vještine, a to je kreativnost i analitika. I spoj toga je zapravo nešto posebno u ovom svijetu. Na koji način to mislim? Kad kažem analitika, to je baš zato što danas digitalni marketing nam predstavlja rezultate u real time. I mi možemo na temelju njih točno odlučiti u kojem smjeru bi išli, koji su naši poslovni ciljevi i kako marketinšku strategiju prilagoditi da dođemo do tih poslovnih ciljeva. Dok kroz kreativnost mi zapravo moramo vidjeti na koji način ćemo mi doći do naših kupaca ili potencijalnih kupaca. Tako da tu zapravo cijelo vrijeme se stvara ta nekakva priča oko koje želimo prikupiti što više ljudi. U seminaru bi zapravo puno bi se radilo i zapravo bi radili sa svim potrebnim alatima kako bi istražili tržište i na temelju toga onda mogli odrediti priču, fokus i gdje se ide sa svojim poduzećem. Nadam se da ćemo se vidjeti uskoro, pozdrav! A da, i sigurno vas zanimaju zapravo o kojim mi alatima pričamo. S alatima kojima ćemo raditi su Google AdWords, Facebook Audience Insights, Google Trends, Google Keyword Planner i razni alati koji će nam pomoći da nađemo odgovarajuće kupce za naše poslovanje.